Dobrodošli u sretnu novu 2019. godinu, godinu u kojoj Nostradamus predvidio povećanje BDP-a. Sean Connery srušio klasne podjele, a Harrison Ford povukao sa tržišta cijelu kolekciju seks robota. Počeli su ubijati ljude. Nadam se da ste dobro proslavili ove zimske blagdane, da ste pojeli puno purica, puno odojaka, puno sarmi, puno bakalara, puno grah šalati i da niste ništa ostavili na tanjuru. Jer ima gladne djece po Africi koja bi to u hipu pojela, govorile bi mi bake dok su me šopale. Valjda je to napačeno djeci bilo lakše kad su znali da negdje u Europi neki tovljeni dječak neće baciti višak hrane taj dan. A, barem se bor naprejeo. Nije njima lagano. Ako se sjećate, Ben Edna mi je objasnio, oni možda uopće ne znaju da je Božić. Mislim, gladne, maština, religiozni fundamentalizam, bolesti, kolonijalni mentalitet, korumpirani političari u šaci zapadnih kompanija ili Kine, još su razumljivi, ali jel oni uopće znaju da je Božić? Ako ćemo biti iskreni, to je stvaran problem. I mi isto nismo sigurni kad je Božić. Dopustite da prije svega svoje ime, ime grada Zagreba, svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti koji slave Božić po julijanskom kalendaru zaželim mir Božji, Hristo se rodi. Hristo se rodi, tako je. Ovaj tjedan je bio srpski Božić, ili kako to u Hrvatskoj zovemo, test civiliziranosti. Dakle, od Sanadera koji je kao HDZ-ov premijer 2004. izjavio Hristo se rodi i najavio novi politički tretman srpske manjine u Hrvatskoj, do predsjednika Hrvatske seljačke stranke Kreše Beljaka, koji je ove godine otišao korak napred i pozdravio bratstvo i jedinstvo hrvatskog i srpskog naroda. Ili je to bio korak unazad? Mislim, nije to srpski Božić po svijetu, nego nama je. Nema puno veze sa pravoslavljem koliko direktno s odnosom Hrvata i Srba. Jel se ti odnosi poboljšavaju ili pogoršavaju? Jel se zbližavamo ili se udaljujemo? Možda to da imamo dva Božića ljudima automatski djeluje kao podjela. Ali ako je tako, onda moramo znati da nema dva Božića. Ima samo jedan i on para 25. prosinca. Nego su dva kalendara koja nas razdvajaju. Julijanski i Gregorijanski. I bilo je to davne 1582. godine i to 16. stoljeće je najbolje stoljeće. Neće nikad biti bolje, ne bi trebali ni pokušavati. Te 1582. godine Papa Grgur XIII. Proveo je reformu kalendara koja je nazvana po njemu. Još jedna velika povijesna nepravda, jer je ideja bila od astronoma Alojziusa Liliusa, tako da ja osobno kalendar zovem Lojzekovim, ali o tom potom. Da ne ulazim u detalje reforme, ono što je bitno znati da je preskočeno 10 dana u povijesti. Dakle, nakon 4. listopada 1582. sutradan je bio 15. listopad. 10 dana, dakle, nestalo. I sad, kako smo mi dočekali tu reformu? Vidite, u tom trenutku u Hrvatskoj nije bila lagana situacija. Ban Krsto Ungnad je u Zagrebu na saboru, pošto je Varaždin izgorio i te godine, bio pod optužbama za korupciju. I već sljedeće godine bit će primoran povući se sa premijerske funkcije. A ostatak Hrvatske je bio kao gospodari prstenova. Dakle, otomanske čete provaljivale bi i pljačkale, spalivši Slunj, no na povratku nazad uništavale bi ih krajiške konjičke postrojbe. E, i onda uleti reforma kalendara i sigurno za ljude. Uskoci su krajem godine planirali osloboditi Klis, ali su Osmanlije znale za njihov napad unaprijed. I sad kako ne bi? Netko je sigurno 10 dana pre rano došao pred utvrdu. No, možda ta mala razlika u kalendaru se povećava. Jer ono što je bilo tada u najboljem hrvatskom stoljeću, 16. stoljeću, što je bila samo razlika od 10 dana, sada je već 13 dana. A do 2100. godine doći ćemo do 14 dana. Dakle, mi Srbi se udaljavamo sve više i više, čak i ako smo posve dobri i pristojni jedni prema drugima, čak i ako promoviramo bratstvo i jedinstvo. Ovom fotografijom, savjetima prošlosti, uz poruku svim prijateljima Srbićima sretan Božić, mladi HDZ-ovac Ivan Đakić čestitao je pravoslavni Božić zbog širenja govora mržnje tijekom jutra i priveden. Ivan Đakić, sin saborskog zastupnika Josipa Đakića, odlučio Srbima odaslati poruku na sam Božić. Kako je odrubljivanje glava nešto o čemu bi trebali promišljati? Zapravo nije poruku poslao Srbima, nego Srbićima. Što je valjda poruka malim Srbima ili mladim Srbima? Ili je deminutiv automatski uvredljiv, što je malo ironično kad dolazi od osobe čije je prezime deminutiv. I policija je reagirala i Đakić junior je priveden. Što na to kaže cijenjeni saborski zastupnik velemož
Đakić senior. Najoštrije osuđujem svako takvo djelovanje bilo kojeg člana HDZ-a pa i mog sina, te se ispričavam i izražavam žaljenje zbog nemilog događaja i nepromišljenog postupka ovog mladog čovjeka koji nije odgojen da bi mrzio ili da bi širio govor mržnje. Njegovo današnje istupanje iz stranke smatram činom priznanja ove velike greške te shvaćanja težine ovog nemilog čina. Nije to doma naučio, nego prokleti MTV i taj rock'n'roll koji ga je udaljio od Isusa. Ali tata je ponosan jer je priznao grešku i shvatio je težinu čina. Što je stvarno čudo, otac koji je zapanjen, koliko je njegov sin odrastao i zreo da može tako se brzo pokajati i djelovati. Ne naravno da se prvo javno ispriča, nego da se odmah isključi iz stranke. Jer sramotan čin je naravno sramoćenje stranke koja ovisi o glasovima srpske manjine. Razumijevanje svoje krivice je razumijevanje da stranka neće imati razumijevanja za ponašanje obitelji Đakić koje navodi medije da kopaju dublje po njihovim poslovima što bi moglo ugroziti financijsku klimu u Virovitici HDZ-ovu. Naravno, kao najveća kazna i pokora jest izlazak iz stranke. Jer izlazak iz HDZ-a je gora stvar u Hrvatskoj nego da vas kazni sud. Slaže se i premijer. Mislim da je to ono za najoštriju osudu. On je čak i istupio iz HDZ-a jučer. Čak je iz HDZ-a istupio. Bacio se na mač i još istupio. Koga boli kurac? Pa kakav je to monstruozni kriterij? Jel vi sebe čujete? Što vi premijeru smatrate da je on izašao iz HDZ-a jer je što? Shvatio da nije u stanju s ovakvim nepromišljenim ponašanjem sudjelovati u razvoju stranke na benefit cijeloj domovini. Koji vi mislite da je razlog zašto je njegova jedina prva reakcija bila izlazak iz stranke? Jer mu je žao da je uvrijedio nekoga. Ali koga? Ljudi koji je provocirao klanjem? Ili vas? Što kaže diminutiv junior? Tako dogodilo, ali eto, svi griješimo. I neki ide postupak. Da nisam to ja objavio, da je to neko drugi objavio, vi to ne bi ni digli prašinu, to tako da eto. Žao mi je što se tako dogodilo, svi griješimo, ali nisam ja kriv, nego novinari. Cijela prašina je nastala zato jer je Đakić pod nepravednim povećalom. Jer je član stranke na vlasti, jer mu je otac saborski zastupnik, jer je sa 22 godine vlasnik hotela. Da je to neki Hrvoje Horvat objavio kojem otac nije predsjednik HVIDRA-e, netko drugi tko nije prijetio novinarima smrću i netko tko sa 22 godine nema teško objašnjivo porijeklo imovine, onda novinari ne bi digli prašinu. I to je problem. Jer nije to bilo za širu javnost. Ustašluk je samo za prijatelje. A pošto među njima nema Srba, nitko to nije trebao vidjeti. Ali avaj, kad mu se uvukao neki Doni Brasković, i zato nemamo odgovora zašto se to desilo. Pa jesam. Ljudski se ispričao za svoje grijehe i to je to. Zašto ste to napravili? Pa, to, ne možemo u tom dijelu. Nameće se pitanje. Nameće se pitanje, jel? Bahato odgovara Đakić. Što se njega uopće ima pitati otkud mu tako maloumni stavovi? Kad ga se vlasti otac preko medija tako odrekao, doma nije tako odgojen. Kako? Da je glup. Jer Đakić kaže da je od prijatelja podijelio post. Iako ne znam kako je kod vas na fejsu, ali meni kad ovako piše znači da sam ga sam dignuo. I onda kaže Đakić da ga je nakon minute obrisao. Šta je, sjedio, malo scrollao po fejsu i naletio na postu prijatelja i nasmijao se. Ili razveselio i odlučio podijeliti tu fotografiju. I onda ne znam jer i tekst ili samo sliku uzeo. I onda je razmišljao minutu i shvatio, hej, ovo nije smiješno. Ovo je promoviranje mržnje, nasilja, primitivizma. I što ako se netko uvrijedi, ako neko pomisli da ja njemu, samo zato jer je Srbin, želim zlo. I onda je uklonio post. I onda je otišao u policiju, ispričao se svima u stranci, policiji, zamjerio novinarima jer su proširili priču i sad su građani koji slave Božić po julijanskom kalendaru nervozni jer se bez veze opterećuju time da se šeraju glave odrubljenih Srba te se napokon umoran vratio doma. Ja, baš je išao napisati ispriku direktno upućenu Srbima kada mu se opet javio prijatelj iz HDZ-a na fejsu i čestitao na poruci Srbadi, na što mu je Đakić zahvalio, lajkom u status i onda opet nakon minuta dubokog razmišljanja o svijetu oko sebe pobrisao i te komentare. Uf. Očigledno je samo jedno. Đakića nije briga što je napravio.
U jednom trenutku smo ga vidjeli, mahao je na neki način preko prozora, dizao palac gore, činio neke geste, grimase koje su upućivale na to da je dobro raspoložen i da možda stvari idu u njegovu smjeru, odnosno u njegovu korist. Rambo Amadeus je bio u krivu. Rambo jednom davno dao izjavu: nacionalizam je tema do 300 eura prihoda mjesečno, kad plaća pređe 500 eura, onda počinje razgovor o garderobi i kafićima. Kad pređe 1000, onda je top tema zdrava hrana, ljetovanje i zimovanje. A kad se popne na više od 3000, onda prestaje svakopala muđenje. Ljudi onda pričaju o vremenskoj prognozi i ljubavi. Samo to čega ne vrijedi, barem ne kod nas. Virus je nezaustavljiv, kod nas i milijunaši sanjaju klanja. Kod nas su ljudi toliko zagupljeni nasiljem da su posve izgubili kompas, čak kad imaju novaca. I onda sve dolazi uvijek od istog smjera. Grafit "Ubi Srbina" je folklor, a prepravljeni grafit "Uljubi Srbina" je uništavanje imovine. "Za dom spremni" je pozdrav iz opere, a najmanje konzumiramo kulturu u cijeloj Europi. Ako smo predzadnji ekonomski, ne znači da ne možemo biti zadnji duhom. Postali smo prava raspadajuća distopija. A nismo toga ni svjesni. Đakić nije ni svjestan da ga ovakve teme ne bi trebale zanimati. On ne razumije sebe u prostoru i vremenu. Ali nije jedini. U Hrvatskoj živi 27,9% ljudi na rubu siromaštva. U ruralnim dijelovima to se penje na 40%. I zapitajte se, ali skoro svaki treći moj rođak, prijatelj, susjed ili kolega na rubu siromaštva? Ili možda i vi živite u nekom svom balonu gdje ni sami ne razumijete sebe u prostoru i vremenu? Đakić barem ima ispriku. Eto, otac mu je na leđa natovario sve svoje grijehe i učinio od njega razbojnika, razbijača, bez obrazovanja ili ljubavi. I tako ga je pustio da po Facebooku pokazuje kakav mu je kinder štube. Mladić vidljivo nije emotivno zreo. I pitanje je hoće li ikada bit. Hoće li taj 22-godišnji vlasnik hotela naučiti išta iz svega ovoga? Hoće. Daš više mrzi Srbe, novinare, prokate komunjare. A svađa sa ocem oko javnog sramoćenja presvetog imena Đakić i plemenite im zajedničke stranke jednog dana sigurno će biti fizički iskaljena na nekoj nevinoj osobi zbog njegovog nerazvijenog uma. Jer Đakiću treba pomoć, a nitko mu ne želi pomoći. Ako mu nitko nikad ne kaže da ga voli, on je osuđen da bude negativac. Samo ne osuđen od nas, nego od vlastitog oca. Najbolja stvar koju može napraviti, baš kao i osoba sa 300 eura primanja, jest pobjeći iz zemlje. Dobrodošli u novi segment "Osvajajmo svijetom", jer ako imigranti mogu osvojiti nas, onda i mi možemo osvojiti svijet. Tako da, gdje ćemo ići ovaj put? Ići ćemo u Nauru! Nauru! Nauru je mala otočna mikronezijska nacija koja ima samo 14.000 stanovnika. U biti nema ni toliko. U jednom trenutku je bila najbogatija zemlja per capita na svijetu, ali onda vrlo brzo su shvatili da jednostavno nemaju dovoljno novaca, zato jer sve što su do sada prodavali, a to su bile balege, od galeba su uspjeli prodati. I sada nemaju ništa. I sada su jedna od najsiromašnijih zemalja svijeta. Imaju predsjednika koji vidi kako izgleda, kao njihova verzija Šukera. Tako da nije ni čudo da se raspadaju. No, ima i samo 14.000 i to je jako bitno za nas. To znači da samo 7.000 Hrvata treba odseliti na Nauru i mi tamo možemo zauzeti većinu i proglasiti se, dakle, to jednim od sastavnih dijelova Republike Hrvatske. Ili ako već ne, barem onda imati dva glasa u UN-u. Tako da nemojte svi ići u Irsku, nemojte svi ići u Njemačku, odite malo i u Nauru. Nauru. Ovdje je uvijek Jugoslavija, no. Što je ono bilo kod pravoslavnog Božića još? A, da, postoji običaj u Srpskom narodnom vijeću da se u kruh stavi srebrnjak, pa tko ga pronađe, imat će blagoslov i sreću sljedeće godine. Jeste vidjeli kako Božju volju izigravaju i javnost i lažu svećenstvo i politika? Skupa ruku pod ruku i kako ljudi u pozadini viču: pa naravno da ga je Bandić dobio!
Ne znamo da se misli da je još dobio nekog zastupnika ili novčića, ali znamo da se radi o istom principu, varanju i manipulaciji. A misli to i USKO koji je počeo istraživati kako je Bandić došao do Novčića, ovaj zastupnika. Nije mu to prvi rodeo. Milan Bandić već je ranije prijavljen DORH-u i povjerenstvu za sukob interesa zbog navodnog prelaska Marije Puh u njegov klub. U Živom zidu žele znati gdje je zapelo s izvidima. S obzirom da evo već nekih mjesec dana od USKOK-a nemamo nikakvih informacija. Sve stoji. Inspektor još kopaju po kruhu da otkriju gdje je Bandić, sakrio novčiće. Zašto to sve tako dugo traje? Netko će odraditi cijeli mandat prije nego što istrage završe. Mi ne možemo zapravo ljude izložiti jednoj zapravo ipak objektivno blamaži na jedan ishitren, nedovoljno promišljen način. To primarno šteti vjerodostojnosti tijela kaznenog progona, a da ne govorimo zapravo o šteti koju trpi vaša, moja, bilo čija obitelj. Primarno šteti vjerodostojnosti tijela kaznenog progona da bivši ravnatelj USKOK-a ne zna da riječ blamaža ne postoji. A da ne govorimo o šteti koju trpe sve obitelji ove zemlje, jer se radi o ljudima visokog profila koji svakodnevno odlučuju o našim sudbinama. Zar vi mislite da će Bandićeva obitelj nakon 14 kaznenih progona, 15. po redu, smatrati šokantnim i da će biti neugodno dok brišu prašinu sa slika u podrumu? Ja, koja blamaža od države. Ali Bandić nije zadovoljan time da se mora braniti, pa je prešao u protunapad. Pa nije ovo grakanje, on je moje igralište, ja trčim ujutro gdje vrane dođu, pa graču na ono. Molim vas, pa nemojte ruke sklapati, da se u crkvi, molim Bog, tako, a onda makar slušajte što govorim, da govorim. A stil mi se ne sviđa vaš stil, pa imate šansu da uzmete kameru i odete ako vas se moj stil ne sviđa. Odlični odgovor na pitanje o tome kako je jedan saborski klub narasao za 13 članova, a isto vrijedi i za većinu u gradskoj skupštini. Ljudi kažu da ih Bandić kupuje, jel to istina? Što kaže zadnji preletnik, Mađer? Spomenuta je i vreća novaca. Ne znam, je li to gospodin Beljak, a to ste vi vidjeli, možda misli na onu vreću novaca, onu crnu vreću smeća koju sam iskipao iz piškornice odlagališta otpada pred predsjednikom Hrvatskog sabora. Možda on očigledno mislio na tu crnu vreću smeća. Šta? Čemu ti pričaš, Mađer? Potičeš na svoje slavne dane. Gospodine predsjedavajući, vi dolazite iz Bjelovara, zemite si to smeće, nama je dosta i našeg, zemite si i korena, dajte čistu vodu, dajte čisti zrak Podravcima, a ovak se slučajno smeće rastrpavalo i u piškornici, a niko nije ni odgovarao. Ovo mi je slučajno ispalo iz vreće. Živjeli. Dajte molim vas podignite ovo, to će neko drugi poslije vas morati dizati. Kad ste već toliko zabrinuti za malog čovjeka, evo dođite pa pokupite ovo. Niste vi tamo to bacili, vi ste ovdje, vi ste savjestan saborski zastupnik, brinete se o svemu, dođite pa pokupite ovo. Ajde. Klub zastupnika GLAS-a i HSU-a, poštovani Goran Beus Richembergh, izvolite. Dobro da vam je kolega Richembergh rekao. Da. Očito ima veliki utjecaj na vas. Izvolite. Dakle, ti si prije 3 mjeseca prijetio Jandrokoviću, a sad ćeš glasiti kako ti on kaže i time se hvališ. Ja daj mom, tako se nisi prodao za vreću novaca, zašto si onda otišao Bandiću? Zbog njegove sposobnosti. Ja mogu predavati operativnu politiku na Oxfordu, Cambridgeu, Yale-u, Bocconiju, na Sapienci. Jedini u Hrvatskoj. Jedini u Hrvatskoj? Još kao bi znao neki strani jezik, pa da ti itko može povjerovati. Ali sa ovako uništenim mozgom Bandić više podsjeća na Zdravka Mamića nego na nekog političkog lidera. Razina besmislica je prevelika. Ko je stvarni razlog prelaska, gospodine Mađer? Što je rekao USKOK-u vaš kolega iz stranke? Znao nas je upozoravati da mu je župan Kožić ga zvao i na neki način prijetio da će aktivirati svoj mandat u Hrvatskom saboru i da će tad Mađar ostati bez mandata. Jao, pa sve, samo mi nemojte saborsko mjesto uzeti. Aha, izgubili biste posao, moć i status. Ovako ne gubite ništa, jer obrazni čas nije nasljedna karakteristika u obitelji. I vas je dakle život natjerao. Bandić je kupio još jednu dušu, jer on ne trguje ljudima. Je li božićni shopping gotov?
Sad nas ima 11. Vidjet ćete za 3 mjeseca koliko će nam. Idući tjedan će možda biti više. Idući tjedan. Da vas razveselim. Ne znam. Dakle, ovako će biti svaki tjedan. Preletavanje je postalo kronični problem. Kad je HNS pokazao da cijele stranke mogu prevariti birače, kao lavina pokrenuta je totalna devastacija. Ikakve izborne odgovornosti. Ljudi više uopće ne znaju tko tvori većinu. Situacija je postala potpuno luda. Bandić postaje najjači oslonac vladi kao kombinacija manjina, Živog zida, seljaka, narodnjaka, pa reformiranih narodnjaka, socijaldemokrata. Zajedno s HDZ-om velika koalicija. I s desnicom se jako ljubio, ali ju je prožvakao i ispljunuo. Ana Lederer razriješena je s mjesta pročelnice Gradskog ureda za kulturu Grada Zagreba zbog, kako nam je potvrdila, poništenja natječaja i to 7 mjeseci nakon što je imenovana na tu funkciju. Podsjetimo, Neovisni za Hrvatsku nisu podržali zagrebački prijedlog proračuna za 2019. A prije ove smjene su Zlatko Hasanbegović, Bruna Esih i Ana Lederer smijenjeni iz upravnih vijeća kulturnih institucija u gradu. Ali i dalje su prepuni spolnih bolesti zbog sudjelovanja na Bandićevim orgijama. Klamidija za Hrvatsku. I da, Bandić je očistio Hasanbegovićevu desnicu i pobacao toliko njihovih obiteljskih članova uhljebljenih u gradske strukture da je vidljivo kako o suverenizmu sanjaju oni koji ga ne mogu ni na obiteljskoj razini ostvariti. No, time je potvrđeno nešto još drugo, a to je da glas za stranke, bile one antisistemske kao Živi zid ili nebulozni za Hrvatsku, bile one velike stranke kao SDP ili HDZ, je identičan glas Milanu Bandiću. Jer dok god je sustav takav da ne postoji nikakva izborna odgovornost, a na liste dolaze nepoznati ljudi koje guraju lideri stranaka. Odgovorite sami sebi, znate nabrojati 15 članova stranke za koje želite glasati? Znate jednog, dva, tri maksimalno? E, a svi ostali nepoznati anonimci su Bandićeva stranka. I kako onda sručiti osobu kojoj vi cijelo vrijeme dajete svoj glas? Što vi mislite o tome? Dobrodošli u novu rubriku Zov nacija, gdje mi pokušavamo demonstrirati kako funkcionira hrvatski izborni sustav i gdje mi iskreno vjerujemo u hrvatsku demokraciju, gdje svako bi trebao imati pravo glasa. Tako da molimo građane da slobodno zovu i jave nam se svojim pitanjima ili problemima. Evo, nazovite broj koji se nalazi, dakle, na dnu ekrana. Nema broj na dnu. Zašto nema broj na dnu? Nije grafika gotova. Dobro, ali imamo telefonski broj, daj mi ga, govori mi ga. 4 6 2 1 3 3 3 3 Čekaj, sad si potvrdio ovaj zadnji 3. Ne, 3 To 5 trojki. 3 3 e, to je to. 3, ok. Dobro, evo, imate broj i sad molim vas nazovite nas, ako imate bilo kakav problem. To već zovu? Da. A zašto meni tu ne zvoni? Nije još spojen. Samo je meni u režiji telefon spojen. Dakle, ja ne mogu čut ko zove i šta želi pitati. Ne, meni tu unutra zvoni. Pa šta kaže? Ko zove? Da se javi. Pa da. Alo? Ko zove? Čekaj, razgovaram s čovjekom. Pa dobro, jer pit, šta pit? O čem razgovaraš? Kaže nam da ima neki problem. Koji? Da su ga ovi opet zeznuli za internet. Koji ovi? Kaže da su mu spojili internet. I rekli su da će biti 190 kuna. Dobro, čekaj, ali to je sad neki tehnički problem. To nije ovako generalno vezano s prime time-om i emisijom i politikom. Ne. Ništa, evo, zahvali. Ispričavam se. Ajde, budemo mi to slijedeće, odgovorit ćemo mi. Jan, ajde, bagasi ovo. Budemo mi do sljedeće epizode malo smislili kako će ovo bolje funkcionirati. No, kad smo već kod tog pravoslavnog Božića cijeli tjedan, što je s našom hrvatskom pobjedničkom vojskom? 2,5 sata prije sastanka s Izraelcima, za ministra obrane Nadeo Šima. Pripremio sam se sa svojim suradnicima kao i ostale pripreme i vidit ćemo šta će država Izrael reći po tom pitanju. Pripremio sam se sa svojim suradnicima kao i ostale pripreme i vidit ćemo šta će država Izrael reći po tom pitanju. Prvo to nema gramatičkog smisla.
A nije ni jasno je li bi država Izrael trebala nešto reći za nabavak aviona ili za to kako si ti pripremio sebe i ostale pripreme. I što kaže država Izrael? Nažalost, uvjeti nisu bili spremni i nismo bili u mogućnosti osigurati odgovarajući TPT i provesti projekt zbog nepredviđenih okolnosti izvan naše kontrole. Dakle, ne. Jedno veliko ne. Zbog događaja koji su van naše kontrole. I nitko nije kriv, nitko, ni Izraelci, ni mi, jer eto, nitko nije pročitao papir na kojem su Amerikanci napisali da ne može. Nitko nije znao za američki non-paper. Ministar nije imao tih saznanja, ni premijer. Ni saznanja tada nisam imao. Da, jer sve to inače je uobičajena procedura, osim što nije. Što smo prva europska država koja je pala na pamet kupovati avione van okvira NATO-a i što ne postoji nikakva uigrana procedura, jer zbog vojne tajne su takve transakcije posebno osjetljive, pa ne postoji transparentno utvrđena cijena, što je podložno korupciji, u čemu smo mi Hrvati vični. Ali se zato traže jamstva kad već nekog pustite u svoj sigurnosni sustav. Hrvatska u natječaj nije ugradila nikakva jamstva, pa financijski neće profitirati od propalog posla, ali neće niti izgubiti. Ugovora nema, on nije potpisan, nema nikakve štete. Mi nismo tražili jamstva i sad nema štete, ali ima, jesu savjetnici plaćeni lobisti, godine sastanaka diljem svijeta. Mislim, to nije šteta, nek malo ljudi putuju, ali sve se moglo izbjeći, samo da je bilo saznanja, ali nije bilo, jer nitko nije pročitao papir, kažu. Zapravo, oni ne vjeruju da papir postoji, samo Amerikanci vjeruju u papir. I blaženi oni koji ne vidješe papir, a vjeruju. Ja vjerujem u Boga, u papire ne vjerujem. Aha, pa da, pa nama ne trebaju avioni, Brian će nas pomoć s nebesa. Ok, da vidimo što Božja riječ kaže o izraelskoj zračnoj obrani s nebesa. Aleluja. Djece, dobrodošli u novi segment koji se zove Bibli i ja. Ovo je Bibli, Biblija, dakle, animirana Biblija koju je Bog pretvorio u animiranu Bibliju. Inače je bila, dakle, judejski ratnik iz 3. stoljeća prije Krista koji nije skupio dovoljno filistejskih kožica za gospodina. No, nema veze, Biblija je sad sa mnom i ja i Bibliju ćemo danas proći što to Biblija kaže, dakle, o zračnim snagama Izraela. Tako da, idemo pogledati, dakle, prvo što smo tu našli. Aha, dakle, izlazak 13.20 kaže: a Gospod je išao pred njima danju u stupu od oblaka da im pokazuje put, a noću u stupu od ognja da im svijetli, da bi mogli putovati danju i noću. Dakle, evo, već imamo, dakle, neki noćni nadzor iz zraka, što je, dakle, odlično. Jedno od prvi, dakle, zabilješka takvog nečega, ali idemo mi odmah dalje. Dakle, Suci 13.20. Jer kad se podiže plamen s oltara k nebu, anđeo Gospodnji podiže se u plamenu s oltara. A Manoje i žena njegova, vidjeći to, padoše ničice na zemlju. Evo, što kažeš, Bibliji? Ovo je manje više ko Herjer, zar ne? Dakle, ono, jedno okomito uzletanje. Dakle, genijalne ideje već u ono vrijeme. No, idemo pogledati da ne bi sad ispalo da smo neke stvari preskočili. Šta tu još imamo u Bibliji? Aha, evo ga. Dakle, ponovljeni zakon 7.20. I stršljene će poslati Gospodin, Bog tvoj, na njih dok ne izginu svi koji bi preostali i sakrali se od tebe. Što je jako zanimljivo u Bibliji, pošto, dakle, stršljeni ili hornet je, dakle, jedan od vrsta vojnog aviona i to su jako dobri avioni. Mogli bi se mi neke Božje stršljene isto nabaviti. Nadam se da je ovo bilo sve, premda iskreno u Bibliji primijetio sam nešto. Ja sam primijetio da su sva tri primjera su 20. stih. Što bi moglo značiti da je Biblija kodirana, baš kao djeca koja su isto kodirana. Aleluja. No, osim aviona, za našu sigurnost brine se i sigurnosna agencija. Nije vaš djelatnik išao obavijestiti gospodina Radeljića o tome da će dobiti... Gledajte, služba ne prijeti smrću, to je suludo. Tako je, služba ne prijeti smrću, to je suludo. Mislim, možda kolačima, ali ne smrću. A treba će puno kolača, jer posao je tek krenuo. Što se tiče Tolušića, postoje vrlo konkretne indicije da je on tu na neki način u strahu da ga Brkić dodatno ne uvuče u probleme, zbog toga što je evidentno da je dvoje ljudi koji su bili izravno povezane sa aferom SMS bilo zaposleno u njegovom ministarstvu, a postavlja se pitanje na koji način su oni tamo zaposleni. Kud baš na Tolušića? Znači, običanog princa Tolu.
Ja sam zadovoljan Tolušićem jer je stvarno osvježenje u ovoj učmaloj županiji. Stvarno se trudi. Prvi put u povijesti županije netko se pokušava brinuti za budućnost, a ne samo za sebe. Samo su neki od komentara koje je ministar Tolušić pisao samo sebi. Pa Tole, što nisi tad naučio da se ne bi trebao petljati s policijom? Tko će sad nadahnuti nove generacije kako voljeti domovinu? Morat ću ja. Ovo je klinika za voditi domoljublje, a ja sam Borna Sor, doktor Borna Sor. Možete mi vjerovati baš kao i svim doktorima. Doktoru Frankensteinu, doktoru Jekyllu, doktoru Ivu, doktoru Dumu, doktoru Oktopusu, doktoru Franji Tuđmanu. Dobrodošli! Dobrodošli u novi segment koji se zove Voditi domoljublje. O čemu se radi? Pa dosta često čujete kako nama fali odgoja o ljubavi, ali niko neće govoriti da nama fali odgoja o, dakle, domoljubavi. Dakle, kako voditi domoljublje? I ovo su, dakle, ovo će biti kratki segmenti gdje ćemo mi, dakle, neke osnove domoljublja objašnjavati. Dakle, prva i osnovna stvar, morate, dakle, poštivati domovinu. Morate, dakle ako domoljubite, onda morate, dakle, znati, biti sigurni kada domoljubite, kada vodite ljubav s domovinom. Nije bitno. I najbitnija, dakle, stvar tu je, dakle, zaštiti se od različitih bolesti koje vas mogu zaraziti pritom. Što znači da treba, dakle, koristiti zaštitu. Sad ćemo i vama pokazati kako se ta zaštita stavlja. Dakle, rekli su nam da uzmemo neko voće. Mi smo uzeli, dakle, ovaj limun. I sad ćemo, dakle, pokazati, dakle, koje su osnove. Uzmite, dakle, kupite kondom i kupite ovaj neki kao seksi kondom, neki arousal ekstra, mislim da je to je dobro za domovinu, treba ne šteriti novce na domovini. I onda dakle, prvo morate, dakle, napuhati, dakle, odvojite ovaj dio, malo ga izvuć. Ovo nisam radio mjesec dana, nemam pojma. I sam malo ga navuć i onda ga malo da se stvori na vrhu zrak, jer inače nećete imati gdje svoje ljubavno sjeme izbaciti. Dakle, mora uvijek biti napuhan zrak na početku i kad to onda možete to onda zaokružiti da se taj dio ne dira i onda navučete preko svojeg ljubavnog organa, to je srce, naravno ovo bi trebalo imitirati srce. Nismo mi zeznuli pa smo sad tražili mi. Mogu se ja mrkvu nabaviti ili krastavac ili nešto, ali ovo je trebalo da bi imitiralo srce u junaka. Evo ga, skoro. Ovo sad vi možete puno seksi više izvesti. Evo ga. I ako ništa drugo, dakle, možete sad u miru, možete voliti domovinu. Evo, ovo je prvi korak. A u sljedećim epizodama ćemo ići, dakle, i za ove malo iskusnije domoljubnika. I za kraj Ivan Pernar. No prije nego pređemo na lidera Živog zida, naše oporbene stranke u Hrvatskoj, idemo kratko na ploču da vam dam jedan bitan savjet prije gledanja. Ja vrlo dobro znam što to znači alternativno liječenje, ali pošto u zadnje vrijeme dosta čujemo o tome, dakle, tko ima pravo i tko nema pravo davati, dakle, medicinske savjete, ljudi, nemojte nikom vjerovati. Svi vam samo zlo žele, niko vam ne želi dobro. Ja sam jedna osoba koja vam želi dobro. Svi drugi lažu i muljaju, imaju osobne interese. Ja nemam ama baš nikakav interes u tome da vi budete zdravi. Tako da meni možete vjerovati. Tako da ću vam ja dati tri glavna savjeta kako kad ste bolesni i pogotovo što ste više, što je neka teža bolest koju imate, kako to riješiti. Tako da neću za jednu specifičnu stvar, nego generalno. Dakle, prva stvar, morate ići, dakle, tražiti na internet. Na internet. Ako vas nešto boli, ako vas nešto muči, ako se ne sjećate dobro, odmah na internet. Samo na internetu ćete naći svoj odgovor. Dakle, internet forumi, internet Facebook grupe, i pogotovo, ne znam, tipa boli me grlo, upišite, dakle, grlo bolja, smrtonosno, ili, ne znam, slomili ste, dakle, mali prst na nozi, upišite, dakle, slomljen mali prst, rak, upitnik, i internet će vam uvijek odgovoriti. Objektivno, jer internet, dakle, kroz algoritme vam daje ono što ljudi najčešće klikću žele vidjeti, a to znaš da je istina. Druga stvar, dakle, ko je na internetu, koga sve možete naći na internetu? Pa na internetu morate se paziti, ljudi, zato jer možete naletiti na ljude koji su, recimo, doktori, općenito ljudi, dakle, koji imaju
završene neke fakultete specifične ili specijalizirane za zdravlje ili zdravstvo. Onda možete naletiti na ljude koji su, ako neš drugo, obrazovani, visoko obrazovani ljudi. A nekad čak možete naletiti dakle, na ove koji imaju dakle, srednju školu, ali su dakle, imali dakle, na nastavi kemiju, biologiju i nisu, nisu imali jedinice dvojke, trojke, nego su, eto, išlo im je stvarno dobro u tome. Dakle, svi ti ljudi njima ispran mozak, razumijete? Oni su svi na ovaj na onaj način financijski povezani s time da oni zarađuju na vašim bolestima, razumijete? Čime bi se bavili doktori da ste vi svi zdravi, razumijete? A i ne samo oni. Dakle, čime bi se bavili bolničari da ste svi vi zdravi, jel da? Tako, i njihove obitelji, dakle ima tu, skupi se tu u gamadi. I, ovaj, i svi oni ovise, dakle svima njima opran mozak. Dakle, vi morate izbjeći to i morate se jednostavno baviti sa ovim ostalim ljudima na internetu. I treća stvar, najbitnija stvar, dakle, osobno iskustvo. Osobno iskustvo. Dakle, kad neko kaže, ja sam se izliječio od... ne znam, šta ja znam, padavice, tako da sam jeo grašak. Osobno iskustvo, dakle on zna, taj čovjek zna i ja sam čuo od ove babe da maslačak može izliječiti fimozu. To su sve istinite stvari, jer on zna osobno, nema tu knjiga i ne znam kakvih analiza potkupljenih, plaćenih. To je čovjek na svoje oči vidio, Tako da na internetu naći ljude koji nemaju nikakve veze sa znanjem i obrazovanjem, dakle da im nije ispran mozak, i samo slušati dakle, njihove priče iz osobnih iskustva njih i pogotovo stari članova njihove obitelji. I nemojte zaboraviti naravno u sve to, dakle, jedna žlica C vitamina svakih 10 minuta. Evo ga, sad možemo ići dalje. Vrijeme je gripe. Gripe. Sad kad ovo znamo, idemo malo o saborniku Pernaru i njegovim medicinskim savjetima za depresiju, gripu, autizam i cijepljenje, koje dijelite skoro svojih 300.000 pratitelja, samo na Facebooku. Što se dogodilo? Nakon što je Miroslav Harajček iz stranke Pametno prijavio Ivana Pernara iz Živog zida DORH-u zbog nadriliječništva, on je sam došao u DORH i dao iskaz. E sad, da ne ulazimo u medicinske i pravne pojmove, radi se o tome da je saborski zastupnik Ivan Pernar napisao da treba dojenčadi u podojeno mlijeko stavljati C vitamin. Razlog nije bio medicinski savjet, nego nešto drugo. I sad, mi u prime time kad montiramo znamo kratiti izjave i znamo da su neke preduge i prespore ili nezanimljive. Ali želim da cijelu ovu misao našeg saborskog zastupnika, gospodina Pernara, koji trenutačno u anketama predvodi glavni oporbeni val u državi, saslušate bez prekidanja. Ali ću vam reći jednu stvar. Ja sam znao da ako kažem da je vitamin C ljekovit ili liječi, da su to i svi drugi rekli da to niko neće objaviti pre njih. Znači, vama liječnice koji propišu antibiotike, vi ih ne bi uzeli. Tada sam se pitao za respiratorni infekt ne bi uzeo antibiotik, uzeo bi vitamin C. Ali sam da vam dam odgovor. I pitao sam se sljedeće pitanje. Kako navest sve medije da me prate? Kako navest sve medije da izvještavaju vitaminu C? Dakle, to je cilj. O vama ili o vitaminu C? Da vas prate. O vitaminu C i da me prati, da dobim još više fanova i da Živi zid još više raste u anketama. Dakle, mi smo izmanipulirani. Samo da dovršim. I onda sam pričao s jednim čovjekom o ljekovitosti vitamina C. On je rekao, Ivane, sve ovo što ti pričaš, to nije dovoljno. Ja ga pitam, pa šta bi bilo dovoljno? I onda sam razmišljao, onda sam se sjetio reći, nakapat vitamin C u izdvojeno mlijeko, rekao sam, to je mamac, to neće niko moći ostati hladan na to. Hipervitaminoza dojenčadi samo je mamac za potrebe rejtinga Živog zida, kako bi mediji slušali o bitnim stvarima koje, zaključujem, Živi zid želi reći. Pošto to da C vitamin pomaže sa prehladama nije nikakva novost, zaključujem da se to odnosi na borbu protiv banaka, ekonomskog ropstva, Europske unije i NATO saveza. Dakle, sabornik Pernar trguje istinom, ugrožavajući mali broj ljudi kako bi pomogao većini naroda. Njegova misija je moralna i nužna, iako treba lagati, to nije nikakva prepreka. Ja da bi ukazao ljudima na nešto, nekad kažem istinu, nekad sam sarkastičan. Znači, kažem očitu laž za koju je jasno da je očitu ta laž, a nekad slažem, ali sve je u cilju ukazivanja na neku višu istinu koju imam za cilj. Nekada laže.
ali zbog više istine. Saborniče Pernar, a kako da mi znamo kad lažete, a kad ne? Kad kažete da imigranti masovno siluju po Europi, jel to lažete da biste ukazali na broj ovršenih? Ili kad kažete da evolucija je izmišljotina, jel to lažete da biste ukazali na kriminal u Agrokoru? Ili kad kažete da cijepljenje ne funkcionira, jel to lažete da biste ukazali na ilegalne kredite? Jel je plan lagati do samoga vrha zbog više istine? Jer problem s njim je trojak. Vidite, prvo, laž je oružje Sotone i dok je oprostivo imati alternativna mišljenja, laganje je metoda zlotvora i oruđe slabića. Iako se na njemu zasniva neka revolucija, otpor, pobuna ili razvoj, prije ili kasnije takva ideja osuđena je na propast. A Živi zid je opcija koja traži promjenu vlasti, preuzimanje vlasti. Koliko bi kao zemlja možemo izdržati još jednu vladu baziranu na lažima? Drugo, laganje je oružje samog sustava. Nema nikakve promjene od krilatice HDZ jednako SDP. Ako se služi istim metodama manipulacije, zavaravanja, jeftinog populizma, onda možemo već sad reći HDZ jednako SDP jednako Živi zid. I treće, Ivane, dijeliš ime, rod i misiju sa svojim pretkom koji je bio tamo ranjen kad je Stjepan Radić bio upucan kao sotonska žrtva krvom balu koji će trajati do kraja stoljeća i koji još uvijek traje u glavama onih koji odrezane glave stavljaju na društvene mreže. Mržnja između Hrvata i Srba isto je bila mamac. Velika laž u koju ni sam ne vjeruješ. Laž da Srbi i Hrvati ne mogu živjeti zajedno i sretno jer se razlikuju i nisu jedno. Ali da smo svi najrazličitiji svjetovi, spaja nas više od svih razlika ove brutalni kriminal i krađa koja nas okružuje, zbog koje patimo stoljećima. Stalno nam se govori o nacionalnoj mržnji, ali koje su zadnje riječi bile upućene Puniši Račiću prije nego što je otvorio Pandorinu kutiju? Bile su to riječi Ivana Pernara. Opljačkali ste begove. Je li to isto bila laž? Samo za podizanje rejtinga? Samo da netko uzme mamac? Bila je istina. Jer ništa nije boljelo kao istina. I ako zaista želiš nama svima pomoći, Ivanu Pernaru iz 21. stoljeća, onda se prestani baviti rejtinzima i mamcima, prestani se baviti medicinom i životnim savjetima, prestani sramotiti našu i svoju obiteljsku povijest i prestani graditi našu budućnost na izmišljotinama i počni se baviti opljačkanim begovima. To ti je politički mandat, jedina sudbina koju nećeš graditi na lažima. Jer kako stvari stoje, još ćeš dugo biti ovdje. Tako da laku noć svima nama, treba će nam u 2019.